Dragi moji petaci, eselamu alaikum i dobar dan. Današnja lekcija nam nosi naziv glagolski pridjev radni, tvorba i funkcija. Šta je glagolski pridjev radni? Glagolski pridjev radni označava radnju koja se vršila ili izvršila u prošlosti. Glagoli se vole družiti sa drugim riječima, tako da nije neobično da imamo glagolske imenice, glagolske priloge i glagolske pridjeve. Glagolski pridjev radni je prosti neličan glagolski oblik koji označava radnju koja se vršila ili izvršila u prošlosti. Prisjetimo se. O glagolskim imenicama učili smo i ranije, pa se sjetimo da su to riječi koji imaju sufiks nje, na primjer infinitiv čitati, glagolska imenica čitanje, pisati, pisanje, žaliti, žaljenje, trčati, trčanje, pjevati, pjevanje. Radni glagolski pridjev se gradi tako što se od infinitivne osnove oduzme nastavak ti i dodaju se nastavci za glagolski pridjev radni. Koji su to nastavci, otkrijte sami iz sljedećih primjera. Iako smo na primjeru vidjeli da je glagolski pridjev radni u vezi sa glagolskim licima, on je ipak neličan glagolski oblik jer se on prilagođava rodu, a ne licu. Pogledajmo još neke primjere za građenje ovog oblika. Ja sam hranio ptičice. Ti si hranila ptičice. On je hranio ptičice. Mi smo hranili ptičice. One djevojčice su hranile ptičice. Neće uvijek biti lako graditi glagolski pridjev radni. Zapamtite da je nepravilno reći htjeo, voljeo, željeo i slično. Glagolski pridjev radni često se ne izgovara onako kako se piše. Treba biti oprezan u pisanju i izgovoru glagolskog pridjeva radnog. Obnovimo zajedno. U svojim tekama podvucite pravilno napisane riječi. Zadatak za vježbanje. Od sljedećih primjera glagola u infinitivu izvedi glagolski pridjev radni za rod koji želiš, za jedninu ili množinu. Poslije toga neke od tih primjera napiši u rečenicama po svom izboru i u njima odredi predikate. Hvala na pažnji.